Jedan čovjek je sjedio sa svojim prijateljem. Jeli su tortu od meda. I počela je priča o sretnom i spokojnom životu. Tada je čovjek prijatelja upitao: šta misliš, koji je osnovni sastojak ove torte, a bez kojeg ne bi bila ovako slasna i ovako medena torta? No, razmišljajući, odmah mu je čovjek odgovorio: med. Ja sam ga ponovo pitao: šta da smo stavili pekmez umjesto meda? I ovaj čovjek i njegov prijatelj su se složili da to ne bi više bila medena torta, ali bi i dalje bila slatka. Dakle, bila bi pekmezna torta. Potom mu je čovjek rekao: da bi čovjek napravio jednu ovakvu tortu, potrebno je da se pridržava recepta koji se koristi za spravljanje ovako lijepe torte. Što se slastičar više bude pridržavao tog recepta, to će torta biti sve bolja i sve slasnija. Tako je i sa spokojnim i sretnim životom. I spokojan i sretan život ima svoj recept. Njega je propisao uzvišeni gospodar. Što se više pridržavamo tog recepta, više ćemo biti sretni i više ćemo biti spokojni. Ako umjesto nekog sastojka stavimo neki drugi sastojak, možda ćemo osjetiti slast sreće i spokoja, ali ne one istinske sreće i onog istinskog spokoja. Da bi čovjek bio istinski sretan, istinski spokojan, mora svoju dužnost ispunjavati onako kako uzvišeni gospodar od njega traže. Neki ljudi daju sadaku, ali ne klanjaju. Neki opet klanjaju, ali ne obaraju pogled i tako dalje. Da bi dakle čovjek bio istinski sretan i spokojan, mora sve dužnosti kojima ga je Bog duži ispunjavati onako kako se to od njega traži i zahtijeva. Sastojci sretnog i spokojnog života jesu ibadeti i naredbe uzvišenog gospodara. Što više i kvalitetnije budemo izvršavali ibadete i naredbe uzvišenog gospodara, bit ćemo spokojniji i bit ćemo sretniji. Ibadeti i naredbe gospodara su sastojci za sretan i spokojan život koji nemaju zamjene.